U Osijeku je počeo trodnevni međunarodni kongres Brašno kruh. Prvi je ovo puta kako će više od 200 znanstvenika i stručnjaka iz Hrvatske i inozemstva baš u središtu istočne Slavonije i Baranje govoriti o najnovim istraživanjima i dostignućima u proizvodnji i tehnologijama prerade žitarica, proizvodnje na bazi žitarica i samoj prehrani i trgovini mlinsko-pekarskih proizvoda. Pred nama su vrući i suhi dani i dok se mi nekako još štitimo od sunca, suša najviše pogađa poljoprivrednike. Kukuruz, pšenica i ječam, suša utječe na proizvodnju, konačno i na cijenu. Samo u prošloj godini u Europskoj uniji šteta od suše procijenjena na milijarde i milijarde eura. O ekološki prihvatljivim modelima usjeva otpornih na klimu zaključnu riječ trebala bi dati znanost i struka. Jedna je to od središnjih tema na jubilarnom 10. kongresu. Danas je poseban naglasak i na takozvanu funkcionalnu hranu, dakle hrana koja ima određene pozitivne utjecaje na ljudsko zdravlje, te upravljanje otpadom. Dakle, i to je jedan od naglasaka i prehrambene industrije, pa tako i prerade žitarica. Dakle, mogućnost upotrebe otpada iz prerade žitarica nus proizvoda kao potencijalne sirovine za proizvodnju novih i prehrambenih, ali i drugih proizvoda. A ulaganje u jačanje proizvodnje i konkurentnosti proizvoda od žitarica imperativ je svih uključenih. Od malih proizvođača, poljoprivrednika pa do Hrvatske agencije za poljoprivredu i hranu. Tehnologije su ovdje već donijele pozitivne učinke. Sam podatak da od prije 2 godine, samo da imate podatak da je negdje oko 25% bilo u prvoj klasi, da se na preko 60% pšenica diglo u kategoriju prve kategorije, prve klase, samo po sebi govori koliko su zapravo i nove sorte i nove tehnologije i usmjerenost ka tržištu odredile diktiraju sjetvu. I dok s jedne strane imamo kvalitetnu pšenicu, s druge pretjerano uvozimo. Prije su nam potrebe za pšenicom bile do 600.000 tona, a sada do 450.000, zbog velikog uvoza pekarskih i zamrznutih proizvoda. Uvoz mlinsko-pekarskih proizvoda se udvostručio, rastao je doduše i izvoz, ali on ne pokriva ni trećinu uvoza. Samo u prošloj godini uvezli smo smrznutih pekarskih proizvoda u vrijednosti više od 21 milijun eura, kažu na fakultetu. Mlinsko-pekarska industrija pred velikim izazovima, dakle mijenjaju se prehrambene navike, inzistira se na većoj sigurnosti hrane, manjem udjelu soli, traže se alternativne zamjene za onaj naš standardni tradicionalni bijeli kruh, od integralno do sjemenke i tako dalje. I sigurno je da su to izazovi na koje struka mora dati odgovor. A jedan od izazova u poljoprivredi općenito, pa tako i u uzgoju različitih kultura žitarica, sustavno je navodnjavanje. I ovdje ima mjesta za napredak. Naravno da poljoprivrednici prihvaćaju sustave navodnjavanja, no plaše ih cijene zakupa, plaše ih cijene potrošene vode. Tu moramo odraditi sa Vladom Republike Hrvatske jedan dio priče, odnosno sa Ministarstvom poljoprivrede, da barem nekoliko prvih godina ta voda bude apsolutno besplatna, da oni vide kako će ta proizvodnja napredovati, no budimo iskreni, bez navodnjavanja ja se bojim da neće biti poljoprivrede, barem ne one intenzivne o kojoj razgovaramo. Slavonija kao žitnica Hrvatske mora biti sjecište znanosti i struke, poljoprivrede i prehrambene industrije s pozitivnim posljedicama po čitavo gospodarstvo, zaključio je Ivanović.